Dobar dan. Ja ću danas malo pričati o budućnosti. O budućnosti koju možemo pogledati u oči i to ne tako da gledamo, ne znam, gore, da gledamo u publiku, da gledamo u svjetlo, da stanemo pred nekoga, gledamo u ogledalo, nego to je ona budućnost koja nije više od 1,40 m. To je ona budućnost gdje trebamo čučnuti da bi pogledali u oči. To je ona budućnost koja ide u školu. Imamo hrpu stvari koje se događaju, koje jednostavno ne odgovaraju onome što mi vjerujemo da znamo. Znači, danas kada klinac dođe doma, on ima na raspolaganju jako puno alata s kojima stječe jako puno vještina koje njegovi učitelji nemaju. I učitelji se boje takve djece. Kada dođu ta djeca u školu, ta djeca su u zatvoru. Zato ono što oni žele raditi, ono što oni znaju raditi i ono što oni trebaju naučiti raditi, to ne mogu dobiti tamo. Barem u velikoj većini slučajeva, u velikoj većini. Mogu li ja samo zamoliti malo svjetlo me ubi? Hvala. Znači, taj jedan cijeli segment se svodi na to da mi zapravo trebamo tu djecu, mi zapravo trebamo te učitelje. Jer postoje znanja, postoje vještine, postoji jako puno toga što ta djeca trebaju naučiti, samo je pitanje kako oni to mogu napraviti. Imamo jedan sustav koji nekoliko stotina godina zapravo već funkcionira ovako kako je, i to je da je nastavnik taj koji prosuđuje koliko dijete dobro uči, koliko je dijete naučilo. Znači, nastavnik tom djetetu da ocjenu. Mi sa time dolazimo do toga da taj nastavnik tom djetetu određuje zapravo cijeli dio priče kako on funkcionira, kuda on ide. Ono što nema taj nastavnik na raspolaganju, to je tehnologija koja se razvija. Kad smo mi imali, recimo, tiskarski stroj, taj tiskarski stroj je trebao par generacija da postane knjiga koju svako zna kao pojam, koju svako koristi kao pojam. Kad smo mi dobili televiziju, prošle su par generacija da bi taj televizija postala pojam. Moja baka je imala onaj tabletić na svom televizoru, palila je u 5 minuta prije dnevnika televizor, u 8 se televizor gasio i palio opet u 9 kad je trebalo nešto poslušati. Isto tako i radi. Znači, to je tehnologija koja je trebala poneku generaciju da uđe. E sad, što se tiče samog obrazovanja, ja ću reći da pripadam onoj Šuvarovoj reformskoj generaciji i mi smo zapravo ta generacija koja treba izaći van. Znači, mi smo ona generacija koju treba preskočiti, zato jer sada promjene se događaju unutar jedne generacije. Klinci koji su danas ovdje, oni su već proživjeli neke promjene. Klinci koji će doći za njima, oni će još brže proživljavati nove promjene. Znači, promjene se događaju puno brže nego što ih sustav može tolerirati. I sada da bi mogli te promjene uopće pratiti, moramo pristupiti onima koji ih razumiju. A to su ti klinci koji ih primjenjuju. 1,40 m. Ako ste više od toga, neće vam uspjeti. Ja bih se sad zapravo vratio na jedan slajd natrag, ako mi može neko pomoći. Hvala. Kažu da je slika vrijedna 1000 riječi. Ova slika ovdje je snimljena 1956. godine u Parizu, snimio je Robert Dossignol. I vjerujem da su klinci na ovoj slici danas stariji od bilo koga u ovoj dvorani. Ali ta slika je zapravo vrijedna koliko i ovo cijelo predavanje. Zapravo, jer od tada, pa i od daleko ranije u cijelom školstvu, do danas se nije ništa promijenilo. Zamislite sada da ista tehnologija koja je bila 1956. u medicini, se koristi danas u medicini. Znači, kako u drugim područjima ide napreduje tehnologija, tako se vraća. Sad bi ja malo naprijed. I dolazim. Još jedan klik ako možemo. Znači, dolazimo do te promjene unutar generacije, gdje će nas pregaziti jednostavno vrijeme ukoliko ne reagiramo na način da sustav prilagodimo toj tehnologiji koju imamo. Još jedan slik. Dolazimo do toga da sada više nemamo unificirani izvor znanja.
Prije je to bio udžbenik, prije je to bio nastavnik. Imali smo nastavnika koji je tim učenicima bio izvor znanja, koji je njima pružao od onih malo dostupnih knjiga koje su bile, on je njima pružao znanje, on im je bio izvor. Udžbenik je bio ta selekcija, jer je bilo jeftinije, jednostavnije, praktičnije otisnuti jednu knjigu nego gomilati stotine njih. Danas smo došli do toga da je to zastarjelo, da nam to ne treba. Ne, nećemo ići spaljivati knjige. Će one biti zapravo jedan arhaičan primjer u sustavu obrazovanja. Zato jer je obrazovanje pristup informaciji. Obrazovanje je ono na koji način mi možemo nešto naučiti što nam treba i to je ono što trebamo sada razlučiti gdje je ta tehnologija, gdje je bio taj tipping point, gdje se dogodila ta promjena, a to je u jednom trenutku, kad mi proradi ovo, ako nešto nije indeksirano, ako ja to ne mogu naći, to ne postoji. Znači, to je taj jedan konkretan trenutak kada nam se to promijenilo. Kada ja sam shvatio da je meni puno lakše otići na nekakvu tražilicu, utipkati pojam koji mi treba i pronaći dalje linkove. I sada tu dolazimo do onog dijela. Što ja onda trebam naučiti u školi? Činjenice. Da je 1984. godine glavni izvozni proizvod Portugala bilo pluto. To je nešto što sam ja zaista učio u svojoj osnovnoj školi. Znači, to je nešto što mi danas ne treba. Ono što ja trebam danas naučiti, to je kako ću prosuditi da je informacija do koje sam došao relevantna. Kako ću ja tu informaciju kasnije moći upotrijebiti i kako ću ja tu informaciju moći podijeliti sa nekim drugim. Kako će netko naučiti od mene. I zato jer je učenje višesmjeran proces. I u tom trenutku mi sada dolazimo do jednog zanimljivog dijela. Što će nam profesor, što će nam nastavnik? Imamo odgovor koji je daleko iza nas već postojao, u doba stare Grčke. Nastavnik je onaj naš saveznik, onaj naš prijatelj, onaj naš mentor, tutor, kako god ga zvali, koga pitamo za savjet. Nastavnik je ona naša osoba od povjerenja. Ali ako je to kadija koji mi tuži i koji me sudi za tu moju ocjenu, onda je to meni prirodni neprijatelj. Kako ćemo onda napraviti taj sustav? Kako ćemo definirati taj sustav? Trivialno. Upotrebom iste te tehnologije. Neću ulaziti sad u to. Ali tehnološki je gotovo trivialan postupak. Na razini nekakvog budžetskog izdatka za zimske gume, za vozila, implementirati sustav koji bi za svaki razred, svaki predmet, svaki tromjesič tog predmeta postavio na web, javno, otvoreno, potpuno čisto, 10, 20, 50 tisuća pitanja. Od trećeg osnovne do fakulteta. Klinci svaka dva ili tri mjeseca dođu, imaju dva tjedna, dva dana, svejedno, da prođu neki test od 20 pitanja. Od tih desetaka tisuća javno dostupno. Ja ne znam koji će mi letiti, imam određeno vrijeme, rješavam ih. Dobijem nekakvu ocjenu, dobijem nekakve bodove za taj test. I akumuliram te bodove. Pogledamo koliko naši klinci skupe bodova. Napravimo Gaussovu krivulju podijeljenost. Znači negdje oko sredine će biti nešto. I tako razdijelimo ocjenu. Ako su nam pitanja preteška, najbolje će nam imati 60% odgovoreni. Pa ćemo onda korigirati pitanje. Podsjećam vam, sva su pitanja javna. Svi možemo. Roditelji, pogotovo, sudjelovati u njihovom izboru, gledati i reći, ovo je pitanje glupo. Mi imamo danas ovu priču s državnom maturom. Da li iko se sjeti uzeti te elemente državne mature i dati statistički dobrom uzorku 2-3 tisuće ljudi, koji su danas ljudi koji funkcionalno žive u hrvatskom društvu. Molim vas, riješite ova pitanja. Ne. To je nešto što možemo staviti, molim vas, i sljedeći ovaj. To je nešto što zapravo u ovom trenutku nemamo riješeno, zato jer nemamo tu povratnu informaciju. Ja vjerujem da bi jako mali postotak bio riješenosti te mature. Jednostavno zato jer imamo sustav da znanje koje danas dijelimo postaje samo sebi svrha. Ako sam ja profesor matematike na fakultetu, ja ću napisati udžbenik iz matematike, ja ću ga dati i ja ću napisati u karikulum ono što dijete mora znati na kraju. To je potpuno pogrešan pristup. Ako sam ja profesor matematike, ja ću napisati udžbenik iz matematike.
Ali ono što dijete mora znati iz matematike kad napusti školu, neka odredi profesor biologije. Jer to je ono što mora netko znati o matematici. Što zna biolog. A ono što je matematičarov zadatak je da napravi matematiku interesantnom. Da je dijete želi znati. Da želi doći do te informacije i da želi to saznati. I u tom trenutku mi moramo shvatiti da učitelji prvi trebaju početi učiti. Mi danas imamo situaciju da škole upisuju prve razrede, osnovne škole upisuju prve razrede na njemački jezik, zato jer imaju učitelja njemačkog, nemaju dovoljno učitelja engleskog. To je nešto što trebamo promijeniti. To trebamo baciti te karte i uzeti nove. Uzeti novi špil. Mogu sljedeći malo špil. U tom trenutku sada, dobro sad, u tom trenutku mi moramo definirati koji nam je cilj. Znači mi ako kažemo to su nam i to su nam ciljevi, ako neko ima izbora, može izabrati ono što nismo htjeli baš možda da izabere. Pogotovo ako nastupimo prijeteće. I u tom trenutku nam je cilj postaviti učitelja i učenika na istu stranu. Da im taj sustav postane common enemy. Da kad učenik ide odgovarati, onda da ta ocjena koju on dobije, taj razred, ako ja predam u trećem B matematiku, ocjena matematike tog trećeg B, njihova prosječna ocjena je moja ocjena. Samo. I ako ja dobijem na državnoj razini, da nam je prosječna ocjena 3,6, imam u školi dva profesora, od kojih ima jedan ocjenu 4,8, drugi ima 2,5, pa ajmo ovom uzeti 10% od plaće i dati ovom drugom. Zato jer očito ovaj radi bolji posao. Mi to možemo vrednovati. A isto tako, mi možemo vrednovati sam sustav. Mi imamo danas situaciju na recimo Zagrebačkom sveučilištu koje 85% svojeg budžeta troši na plaće djelatnika. Znači, to je nešto što je enormno visoka svota i to sveučilište jede samo sebe. Znači, bilo kojem trenutku mi trebamo moći ocijeniti sustav kroz način na koji on barata vlastitim informacijama. Što je to, to što taj sustav producira? Da li mi možemo dobiti natrag iz tog sustava ljude koji znaju koristiti znanje? Sad dolazimo do onog trenutka. To se recimo dogodilo u Sloveniji kad su oni uveli državnu maturu. I sad se kod nas dogodilo, u trećem razredu su već klince počeli od srednje škole drukati, ajmo, samo ta pitanja, ništa ne radimo, tučemo samo ta pitanja i štrebetamo te odgovore na to. To nije za sve. I nisu svi isti. Neka kažemo da ja u školi mogu skupiti 100 pitanja. Ali ako odem na prvenstvo Hrvatske u skijanju i osvojim neko mjesto, pa ljudi moji, ja ću dobiti još nekakvih 20 bodova. Znači, mojih 100 bodova u školi i 20 bodova sa skije. Ako moj sin danas ide u školu stranih jezika na engleski, jer je upisao u školi na njemački, naravno, znači, da li ima ikoji razlog da on ocjenu iz tog stranog jezika nema u svojoj učeničkoj knjižici? Jer je to znanje koje on steka. Znači, nama znanje koje je stečeno se mora moći kombinirati. A pogotovo ona znanja koja interesiraju djecu. Gdje se vraćamo na dio priče sa početka. Da će djeca koristiti tehnologiju. Da ako ima klinac koji će složiti robota i pokazati tog robota, da mi to trebamo nagraditi kroz sustav. Znači kroz... Jer život nije samo u školi. Znači, mi trebamo gledati on. I tu onda dolazimo do svih onih floskula koje su cjeloživotno učenje i tako dalje. Cjeloživotno učenje počinje kada počinjemo učiti u životu. Znači, do 18 mjeseci mi učimo snalaziti se, gugutati, hodati i tako dalje. Od 18 mjeseci do nekakve četvrte godine malo sazrijevamo, spoznajemo svijet oko sebe, hvatamo koordinaciju, učimo biti zločesti. Od četvrte do osme godine mi učimo određene stvari da možemo formulirati sebe.
Znači, to su nekakve stvari koje nemaju veze s tim što škola počinje u 6. godini i tako dalje. Znači, mi trebamo pratiti taj dio učenja djece. Od 8. do 13. godine dijete svoje, dijete otkriva moć. Od 13. do godine kasnije to onda znamo što ih malo uhvati i tako dalje. Ali ono, ideja je u tome, znači da mi trebamo uvažiti život tije djece i cjeloživotno učenje počinje zapravo rođenje. I ako mi napravimo taj sustav da se ljudi naviknu valorizirati svoje znanje, a ne dobivati ocjene i to sve skupa, onda mi možemo doći do toga da možemo promijeniti, da možemo promijeniti sustav na način da oni koji koriste tehnologiju, oni koji donose tehnologiju, oni koji prihvaćaju tehnologiju, nebitno koliko godina zapravo imaju, tu tehnologiju trebaju početi upotrebljavati u sustavu samom. Jer ovo što nam stoji ovdje, tehnologija, zabava i dizajn, to je ono što treba biti obrazovanje. Obrazovanje treba biti ono što nekoga potakne da uči. Ja ne mogu nikog natjerati da nešto nauči. Ja ga mogu samo potaknuti. Ja mu mogu biti taj impuls koji ću mu reći potraži to na ovom ili onom mjestu. Ja mogu doći i onda reći bravo kada uspije ili reći probaj ponovo ako nije uspio. Ali to je ona funkcija gdje neki nastavnik danas može napraviti nešto dobro svojim učenicima. Evo, malo sam došao do kraja. Hvala.